Naime, istaknuti hrvatski televizijski novinar jednom je rekao: ušli smo u EU da bi mogli raditi u Europi. Pa ima li neka unija u koju treba ući da bi dostojanstveno radili u Hrvatskoj? Odgovorio sam. U prvom desetljeću nakon Domovinskog rata domaći izdajnici za kikiriki su europskim korporacijama prodali 95% hrvatskih banaka, telekomunikacije, velik udio u naftnoj, farmaceutskoj i drugim industrijama. Što nije prodano u prvom desetljeću, prodano je u drugom desetljeću, uključujući i turističke kapacitete. Kakvi kopenhaški kriteriji i vladavina prava, molim vas lijepo. Ukrajina ili ono što ostane nakon što se sklopi mir postaje savršen kandidat za Uniju. Osiromašena, demografski prepolovljena, preplavljena korupcijom i ratnim profiterima, dužna do Boga na sve strane. Zemlja u takvom stanju lako se odriče obiteljskog srebra. Zelenski je već sastančio s američkim BlackRockom koji cilja na poljoprivredne površine Ukrajine. Što ostane radno sposobnog stanovništva od ukrajinskog naroda doći će raditi u zapadnu Europu. Moji Hrvati se danas pitaju za što su se borili. Ukrajincima želim bolju sudbinu.